pozivam da i dalje se suzdržimo od toga i od međusobnih razgovora i komentara za vrijeme promocije kako bismo imali bolje uvjete za rad. Također, na kraju promocije vas pozivamo sve da ostanete na zajedničkom druženju i malom domjeniku koji je priređen za ovu prigodu. Isto tako, po završenju promocije, svi koji do sada niste kupili knjigu ili želite kupiti za nekoga, istu ćete moći ovdje na licu mjesta kupiti i dobiti uz potpis autora. Moram naglasiti, to smo već putem interneta oglašavali, da po želji autora našega Joze i sponzora Don Ivana Tolja, znatan dio pribavljenih sredstava od prodaje ide župnoj zajednici, o čemu ćete naknadno biti detaljnije obaviješteni. To svakako daje i jednu dodatnu humanitarnu dimenziju ove promocije. Evo, kao uvod, htjeli smo da se otvira i otpiva jedna prigodna pjesma, pa ja molim dečke da započnu sa pjesmom. Tamo gdje me srce muče, začin ti ne uspoče, čuče, što žado oko, to se mjesto zove dom. Letnem pa se prekrižim, svetu zemlju poljubim, kao majka miše, kad se sinom raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu si moj, dolazi on i sam ti vrano. Tamo gdje je dom, tamo gdje je dom. Ja se moram vratiti, gdje su moji grobovi, pored rijeke Krca, tu je zadnja stanica. Klenem pa se prekrižim, svetu zemlju poljubim, kao majka miše, kad se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu si moj, dolazi on i sam ti odavno, tamo gdje je dom. Hvala lijepa, ovu prekrasnu pjesmu Miroslava Škore, tamo gdje je dom, otpivali su nam naša novosjedanska mladost, Mirko i Ivan Dujbić. A zavičaj nam se rođenjem zabodaje u srce i dušu. Ma gdje živio, uvijek ga nosiš u sebi i sa sobom. Čovjek i zavičaj, premda bili fizički odvojeni, međusobno polažu pravo jedni na drugo i to nitko i ništa ne može spriječiti. Jer u taj naš novosiljanski zavičaj usađeno je naše korijenje kojega se ne možemo i ne smijemo nikada odreći. Ovim riječima autor knjige koju danas predstavljamo otkriva nam što za njega znači zavičaj, obiteljski korijeni i rodno novo selo. Siguran sam da i mi svi ovdje dijelimo iste osjećaje, što je i razlog zbog kojeg smo se u ovako velikom broju okupili u našem domu novom selu. Dragi prijatelji, iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u svoje ime kao ispred udruge povratnika Novo selo, organizatora promocije knjige Novo selo, Bosanski Brod, povijest nastanka i razvoja sela i njegove župe o novooseljanima, autora Joze Kovačevića. Posebno smo ponosni jer je ovo prva promocija u povijesti novoga sela i zato vam zahvaljujem na dolasku i sudjelovanju.
Posebno pozdravljam naše goste koji će nam danas o ovoj knjizi kazati svoje uvaženo mišljenje. To su magistar profesor Božo Odobašić, autor predgovora naš cijenjeni Novoseljanin, koji će govoriti o kulturno-povijesnom postignuću te značaju knjige za ovaj kulturno-povijesni krug. Pozdravljam i gospodina profesora Ivana Stipića, ravnatelja gradske knjižnice Slavonski Brod, koji će promovirati, odnosno predstaviti knjigu i govoriti nam o općem povijesnom kontekstu. Iako je u stvari on nama ovdje okupljenima svima domaćin, dozvolite mi da pozdravim i samog autora gospodina Jozu Kovačevića. On će nam se obratiti sa kratkim rezimeom svoje knjige i porukama kojima se obraća čitateljima, te zahvaliti svima koji su pomogli oko ovog projekta. Pozdravljam sve naše Novoseljane i prijatelje iz susjednih mjesta, a također sa zahvalnošću pozdravljam i sve predstavnike medija ovdje danas nazočnih. Izdvajamo ono najbitnije o njemu. Svoju zrelost pokazuje već kao vrlo mladi čovjek kada ostaje bez oca i umjesto odlaska na fakultet odlučuje ostati u Novom Selu i pomoći majci Neni kao najstariji od četvero djece. Već ta teška životna priča koja ga je snašla u životu je nešto na čemu treba čestitati i zapljeskati. Još od djetinjstva i mladenačkih dana uključuje se u sva zbivanja u Novom Selu, uvijek u skladu sa svojim mogućnostima i znanjem, a pogotovo mu znanja nije nedostajalo. Tako da je posebno bio aktivan u kulturnim djelatnostima i sportu. Pamtimo ga kao dobrog igrača, a kasnije i trenera u NK Ukrina Novo Selo i u poletu iz Bosanskog Broda, a isto tako ističe i on se s tim uvijek ponosi da je veliki Dinamovac. Nakon Domovinskog rata, u kojem je zajedno sa svojim Novoseljenima aktivno sudjelovao u obrani Novog Sela, među prvima se uključuje u povratak i svekoliku obnovu sela. U tom smislu prvi pokreće blog stranicu na internetu pod nazivom, a kako bi drugo to Jozo, nego Novo Selo. Ta stranica postaje omiljeno mjesto susreta naših mještana raseljeni diljem svijeta. I ne samo njih. Jozo nije uskogrudan i u svojim postovima piše i o zavičaju u širem smislu. Piše o događajima ljudima iz naših susjednih mjesta i na taj način nas uvijek uspije povezati i spajati. Njegove teme su uvijek istinite i realne i u njima nikada nema mjesta provokaciji ili pak uljepšavanju stvari. Zadnjih 15 godina vrlo aktivno se bavi istraživačkim povijesnim radom, čega je rezultat i ova famozna knjiga koju danas predstavljam. I danas je u Novom Selu više nego izvan njega, tako da s pravom možemo reći da je knjigu napisao čovjek koji je i srcem i dušom iz Novoga Sela. Kako sumnjam da će neko u dogledno vrijeme napisati sliku sličnog sadržaja, dopunio bi njegovo 12. poglavlje iz ove knjige o poznatim Novoseljanima i u njega svakako uvrstio i ime Jozo Kovačević. Za sve ovo što sam rekao o našem Jozi, a sigurno i nešto možda važno što sam propustio naglasiti, u ime svih Novoseljana, Jozo, veliko ti hvala. Riječ prepuštam najprije uvaženom gospodinu profesoru Ivanu Stipiću, ravnatelju gradske knjižnice Slavonski Brod, koji će promovirati, odnosno predstaviti knjigu. Dragi prijatelji, sve vas pozdravljam u svoje osobno ime. Ja sam Ivan Stipić, ravnatelj sam gradske knjižnice Slavonski Brod. Posebna mi je čast i osobno zadovoljstvo ukazano povjerenje autora monografije o Novom Selu, gospodina Joze Kovačevića, da mogu o knjizi reći par riječi. Kao osoba koja ni na koji način nije sudjelovala u pripremi
Izdavanje ove knjige Isus sam pažljivo pročitao i kao knjižničar, ljubitelj historiografije, ali i kao emocionalni suparnik svih vas Posavljaka, u nostalgiji za istegljenim zavičajem lijepe bosanske Posavine, ovo je hvala vredne knjizi, ja bih kratko rekao sljedeće. Dakle, rekao bih nešto više o motivaciji, o samoj formi knjige, a manje o sadržaju, jer knjiga je doista od mene koji nisam Novoseljanin dva put pročitana, a vjerujem da će Novoseljani sa radošću uzeti i sami pročitati ovu knjigu poslije promocije. Knjiga gospodina Kovačevića Novo selo, povijest nastanka i razvoja sela i njegove župe. Prije svega jeste, nakon objavljenih monografija o plehanju, gornjim očilima, derventi i donjim kolibama, nastavljen je niz pisanog svjedočanstva o identitetu određenih ljudi, u ovom slučaju Novoseljana, unutar povijesnog konteksta njihovog identitetskog ukorjenjenja u ovaj posavski, mogu slobodno reći, posavsko-hrvatski kraj. Identiteta kojeg svjedoče pojedinačna i grupna povijesna djelovanja ljudi, stvarnih osoba, vaših sumještana, u vremenu od preko 3 stoljeća. Zanadati se je, a s moje strane bilo je i nagovora prema gospodinu Kovačeviću, za nastavak pisanja o povijesti naših ljudi, Hrvata, koji su živjeli u mjestima koja do sada nisu imala priliku da budu zabilježena na ovaj i ovakav način. Tu prije svega mislim na potrebe opisa susjednog sela, nekada jedinstvene župe Korača. Knjiga Novo selo po svojoj strukturi prati uobičaje i pristup uvriježen općenito kod pisanja mjestopisnih monografija. Pisac u opisu sela i njegovih stanovnika fenomenima pristupa kronološki. Naravno, izbor fenomena se sam po sebi nameće svojom vrijednošću za autora. Sitni propust, ne bi ga nazvao, koji bitno ne utječe na opći dojam u knjizi, u pristupu autora vidim u izostavljanju znanstvene aparature koja prati tekst u obliku fusnote. Naime, autor izvore bilježi i to ne uvijek unutar samoga teksta. Predvor knjige napisao je veličasni Božo Odobašić. Na neku ruku simbolički nasljednik ukupnog materijalnog duhovnog nasljeđa koje su on i njegova subraća svećenici, napose ovdje mislim na lokalne novoseljanske župnike i veličasnog Trgovčevića, čuvali i sačuvali za nas i za sve one koji dolaze. Knjiga Novo selo također završava pjesmom Posavska himna, u kojoj njezin autor, gospodin Ivo Kobaš, hvali i slavi ljepote Posavine, veselje i ponos njezinih ljudi i njihovu ljubav prema njoj. Ispričavam se i pozdravio bih gospođu Jelu Kovačević, suprugu našeg Joze, kao to je moja omaška žena. Također koristim prigodu, evo da sad pozdravim, s nama je Don Ivan Tolj, predstavnik Večne lice, materijalnog i riječ prepuštam profesoru, magistru profesoru Boži Odobašiću, autoru predgovora i našem cijenjenom Novoseljaninu koji će govoriti o kulturno-povijesnom postignuću, te značaju knjige za ovaj povijest, kulturno-povijesni krug. Pozdravljam sve vas prisutne, naravno, prije svega, kao što i istrijed, pozdravite ovdje prije svega naše svećenike koji su ovdje, ko mi svećenici uvijek svećenike ispred drugih stavljamo, jer je to u službi iznad nas, gospoda, prije svega. A naravno, pozdravljam i drago mi je da sam ovdje danas s vama, pozdravljam naše predstavnike vlasti, koji su već ovdje, su gospodina Jevkovića, Davora i našeg, naravno, i Umića. I ponosan sam na njih, moram reći, jer vas itekako, evo, okupljaju i uz naše crkvene zgode, proslave, ali evo, i ovo je jedna posebna zgoda. Ovo je jedan kulturni događaj. I na stotine promocija, vjerujem, evo,
Tolj u Zagrebu i ja u Sarajevu, a bio sam i u Zagrebu na mnogo promocija. Vjerujte, rijetko bi se vidjela ovakav. Ovakav je. Grupa, to pokazuje da je ovo kulturni događaj našeg mjesta. I zato ja, prije nego sam evo vidio knjigu, vidio sam je u PDF, ono, jel, kad sam trebao vidjeti što trebam prikazati u predgovoru. Sada je imam pred sobom prvi puta, nisam je do sad imao. A napisam ovo, sam ovo što sam napisao na temelju onoga što je naravno u knjizi već meni prije dano u rukopis. I evo, ja sam to naslovio Moj dom Novo selo. Cijela knjiga, ako bismo išli sabirati u kulturnom smislu, je riječ o mom domu, mom zavičaju, mom rodnom kraju, kako hoćete. Kao što vidite knjigu pred sobom, ona je i velika i lijepo opremljena. I od korica do posljednje stranice, ona je govor o rodnom kraju, o kulturi, o privrednom razvoju, o običajima, događajima, radosnim i mučnim, prije svega teškim ratnim godinama, kroz tri rata, nažalost tri, koja su obilježila i naše ljude, i naše mjesto, i naravno i širu okolicu. Jozo je izložio na temelju povijesnih izvora nastanak mjesta, počevši od prvotnih spomena pod različitim imenima, pa sve do današnjeg imena Novo selo. Ali u svemu riječ je prije svega o ljudima rodnog zavičaja koji su kroz nešto više od jednog stoljeća marljivim radom od jednostavnih poljoprivrednika i radnika zanatlija postepeno obrazovanih u industrijski razvijenom Bosanskom i Slavonskom Brodu i šire preobrazili izgled mjesta i ljudi kako u kulturnom, tako i u društvenom smislu. Novo selo je od seoskog naselja na početku 20. stoljeća postajalo razvijeno naselje sa svim obilježjima evropske civilizacije. Običaji kod pokapanja mrtvih, groblje i posebno za Novo selo važnost pogrebnog društva, što pisac naširoko opisuje, davali su posebno obilježje mjesto i štovanju mrtvih, što se održalo do danas. Nama nezaboravna mrtvačka kola, koja se nestala u zadnjem ratu, bila su fenomen jednog malog mjesta. Spominjem prije svega mrtve, jer oni su najdublje ukorijenjeni u nas sve. Oni su unutarnji motiv našega trajnog vraćanja rodnom kraju i zato i Jozo počeva sa grobljem i pogrebnim društvom opisivati ovaj rodni kraj. I svi smo svjesni, evo, i nakon ovog domovinskog rata, da nas je prvenstveno groblje privlačilo natrag u porušeno, razrušeno mjesto. I ono je prvi motiv da se vraćamo svom rodnom kraju. Naravno da svi imamo i mnogo drugih motiva. Općenito govoreći, četiri institucije, ja bih tako rekao, utjecale su na oblikovanje nas samih, našeg pamćenja i rodnog kraja. To je prije svega župa sa svojim župnicima, osnovna, a potom osmogodišnja škola sa svojim nastavnicima i učenicima, pa željeznica nezaboravna i rad naših ljudi na željeznici, a kasnije naravno i drugim poduzećima, posebno rafineriji, pa Đuri Đaković i tako dalje. Četvrta institucija je, rekao bih, našeg mjesta, jest nogometni klub Ukrina i druge kulturne i vjerske institucije.
treba imati na umu da je nogometni klub Ukrajina prije nego je postojao nogometni savez u ovom kraju, nogometni klub je ovdje postojao negdje valjda od 30. 32. a tek onda registriran kad su i drugi klubovi registrirani. U Brodu nije bilo nogometnog kluba, nogomet je igran u Novom Selu. Zatim, svi mi koji, evo, vraćamo se Novom Selu, on je mene molio jednom zgodom da obje knjigu, da bi napisao recenziju, pa sam mu rekao, Đuro, ako bi pisao kritike, evo, gospodin Stipić izlo zna što znači recenziju, bi sad znači pohvaliti ono što je vrijedno, ali i kritički se osvrnuti na promašaj. Tako da je knjiga, ona Novoselska kronika, vrijedna, nema sumnje, i zabilježila je mnogo toga, ali ipak mnogo toga pristrano, rekli bismo, ide ovako. I zato rekao sam, neka svako sebi procjenjuje što u njoj nalazi. Međutim, Jozo ovdje, i naš Jozo nije tu knjigu zaobišao. Novoselska kronika je, dakle, isto tako knjiga koja opisuje naš kraj u jednom teškom, smušenom vremenu, dakle Drugog svjetskog rata. Jozina je knjiga svjedok neizrecive tragedije Novog Sela od tri ova rata, a posebno zadnjega, i njegovih ljudi, i imovine ljudi, i nikako ne smije biti zaboravljena. Knjiga je Jozin, ja sam napisao, Monumentum Ere Perennius, to znači spomenik trajniji od mijedi. Ona ispravlja i nadopunja neka neobjektivna pisanja koja, rekao, kao vidite, ideološki tamo u Novoselskoj kronici, možemo reći pomalo. On piše na temelju povijesnih izvora, prije svega župske spomenice koju je vodio naš župnik Juraj Majetić, što ostaje i ima trajnu vrijednost. Nemoguće je opisati Novo Selo i događaje u Novom Selu bez ove spomenice. Koristio se s njom i Đuro. Njega je neizbrisivi doprinos povijesti rodnog kraja Novog Sela. Jozina je knjiga uklesala u našu povijest trajni osjećaj za događaje i ljude. Jer želim da istaknem da je autor ove knjige, valjda i ne znajući za ova načela, zacijelo u svojoj ljubavi i poštenju prema ljudima i rodnom kraju sve u cijelosti uvažio, odnosno u svojim riječima proveo. On ne želi povrijediti nikoga, nego što više svojom pisanom riječu zasvjedočiti da su svi ti ljudi u svojoj jednostavnosti i radu, vjeri i bilo u kojim svjetonazorima voljeli svoj dom, svoje Novo Selo, za njega se borili kako bi afirmirali slobodu i pravo na pravdu. Jozo u svima traži ono pozitivno, njihovo domoljublje, solidarnost i toleranciju. On u njima traži dobrotu koja je bila jamstvo njihove sloge, jedinstva i mira u voljenom rodnom kraju. Novo Selo, to je naš dom, to je naš zavitaj, dio naše lijepe domovine Bosne i Hrvatske. Naš hrvatski pjesnik Silvije Strahimir Kranjković, pokopan u Sarajevu, ispjevao je jednu od svojih prelijepih pjesama, Moj dom. Nekoliko redaka iz njega, iz ove pjesme, obogatit će i ovo naše, rekli bismo, sjećanje. On piše u svojoj pjesmi Moj dom. Ja domovinu imam, tek u srcu je nosim i brda joj i dol, gdje rajda ovaj prostren, uzalud svijet prosim i gutam svoju bol. I sve što po njoj gazi, po mojem srcu pleše, njen rug je i moj rug. Mom otkinuše biću sve njozi što uzeše i ne vraćaju dug. Ja domovinu imam, tek u grud sam je skrio i bježat moram svijet.
U vijencu mojih sanja već sve je pogazio, ali ovaj nije cvijet. Slobode koji nema, taj oslobodi sanja. Ah, onaj ljepši san. I moja žedna duša tom sankom joj se klanja i pozdravlja joj dan. Te kad bi jednom s dušom po svemu se krene, zorit ću ko grom, ogledajte divnu, vi zvijezde udivljene, to moj je dom. Odvjetnika Marka Bilića, brojne sportaše koje i autor ove knjige spominje, izostavio je komšiju moga, a od njega je čini se podjelo Stipu Aratića. Nisam ga izostavio. Ili sam ja preskočio, ne znam. Ali Pranjo je Bilić tu, Ilija Aratić, savjedni nogmetni suci Marko Tabraj, Pero Boraz, iz boksa Drago Mić, iz rukometa Drago Rubil, sada u Švicarskoj, tamo trenira. Neizmjerno je detaljni, dakle, informacija iz povijesti sela i župe u ovoj knjizi. Ali i unatoč truda autora zacijelo je još mnogo informacija nezabilježeno, ali knjiga je utrla smjerove povijesnog, kulturnog i znanstvenog istraživanja života i djelovanja ljudi i institucija u Novom Selu. I tko god u budućnosti bude pisao nešto o Novom Selu, ova će mu knjiga biti nezaobilazni izvor informacija. Zato je ova knjiga izazov i poticaj da se nadležni i odgovorni za taj kulturni i obrazovni sektor pozabave povješću i utjecaje na naše, na te naše važne institucije. Knjiga je, mislim, osnovne škole. Knjiga je otvorila prozor da se zagledamo u svoj rodni zavitaj, moj dom, koji ne bi smjeli zamijeniti ni za bilo što na svijetu. Svaka zamjena je prividni osjećaj smiraja i sreće. Naravno, ima i oni koji kažu, pa to je bajka. Ja osobno kažem, neka ja živim u bajci. Ja se iz godine u godinu vraćam toj bajci. Ma što smo mi bilo gdje bez svoje bajke, bez svoga zavitaja rodnog kraja? Ja samo mogu vzdahnuti i reći šta sad više ja i treba da kažem. Jel? Međutim, znam sigurno što hoću, a to je da vas ja osobno sve pozdravim i da vam se zahvalim svima koji ste našli načina i razloga da danas budete ovdje s nama, odnosno sa nama, sa našim novoseljenima. To se odnosi na sve vas. Posebno se zahvaljujem uvaženim profesorima, profesoru Stipiću i našem profesoru Boži Odobašiću. Šta sada reći u stvari o ovom? Pričat više šta sam ja htio sa ovim, mislim da nema smisla. Vi ćete to svi pročitat. Ja jedino hoću ovdje još glasno i jasno svima da kažem. Ja sam jedino htio da pišući ovo ostane trag, jer ono što nije zapisano, kaže naš narod, nije se ni dogodilo ili nije postojalo. Meni je jasna od rođenja na neki način usađena takva crta da sve ono što uspijem saznati, istražiti, želim sa ljudima i podijeliti. Ovo je bila jedinstvena prilika kad sam mogao se odlučiti na ovaj korak i nadam se da nisam pogriješio. Knjigu sam prikupljao, radio, to je već i profesor Stipić spomenuo, kad sam želio da bude knjiga barem 15 godina. Zato vas sve skupa molim i ispričavam se svima koji nađete bilo kakvu grešku. Ona nije ili omaška, ona nije napravljena ne iz neznanja ili namjere, nego jednostavno je to tako. Nisam sam radio na prikupljanju podataka, puno su mi pomogli moji prijatelji. To je moj svojevrsni urednik, voditelj, ali na daljinski, da se nismo ni vidjeli, profesor Franjo Marić iz Zagreba, koji je sve napravio da ovo bude adekvatno ilustrirano, posloženo malo drugačije i ja mu se ovdje zahvaljujem, iako nije među nama. Drugi čovjek ili možda prvi čovjek koji je najvažniji da je uopće ova knjiga, jer ja sam od toga iskreno 2015. bio i ustao, to je don Ivan Tolj i zato želim ovdje pred svima reći. Ja sam vam, don Ivane, neizmjerno zahvalan.
Novoseljani i u čime sada govorim, to će znati cijeniti. I hvala vam na svemu što činite u ime ne samo svoje župe, nego u ime cijelog ovog prostora. Ja vas molim da u ime moje obitelji, da vam se još jednom stisnem ruku, da vam se zahvalim i da budete na korist njima. Prvo zahvalim ovim mojim prijateljima, suradnicima iz udruge povratnika, Franji, Ivi Miću, Damiru, da ne brojim sada, redoslijed nije važan i nije redoslijed doprinos. Bez vas ove promocije danas Jozo Kovačević vjerojatno ne bi uspio ovako ovo prezentirati i pokazati. Svečano se zaklinjem svojoj ženi, Jeli, da više nikad neću napisati ni jedan tekst koji ima više od dvije stranice. Znači, nema bilječnika, nema preparacivanja, nema pisanja prašine, sve što uradim to će otići direktno u eter i neće biti problema. Još nešto što je možda interesantno, da ja volim malo ovako slobodnije, opuštenije reći. Postoji niz anegdota u ovom mojim mukama da ovo bude ovo što je. Jedna je zadnja je kad mi Ivan Tolj kaže: Jozo, profesor Marić, jel ti nisi s njim stupi? Jesam, i kreće poslovi, stalno telefon, mailovi. I ja sav sretan dobijam informaciju, napravljen je prijelom knjige. Znajući da je to korak do knjige, ja sam veselo stajem, ustajem iza stola, iza računala. Kažem ženu: daj, molim te jednu kavu. Kaže mi ona: ej ti pisac, dosta je i tebe i tvoje knjige. Kava se može samo. Zato, nemojte misliti da mi je bilo lako, ali onima pored mene, bukvalno, nikom nije bilo lako. Svima zahvaljujem, i onima koji su omogućili arhive župnih ureda, matične knjige u općini, u knjižnici ovim vašim djelatnicama, tražio sam tamo svašta, ponešto sam našao, ponešto sam morao odslušati, i da ne duljim, ja vam se još jednom svima zahvaljujem na odazivu i pozivam vas da se ne raspete poslije. Hvala.